neko možda našalio sa vama? Nije još niko, ali dan je još mlad, što bi rekao. Da li ste nekada više šalilo nego danas? Pa, ne znam, možda i jeste, možda kad je čovjek mlađi pa se djeca više zezaju. Mislite na ovu našu situaciju, problema je uvijek bilo i bit će. Nije od jutros, da se sjećam, ali traje dan još pa možda me neko prevari. Da li se nekada više šalilo nego danas? U biti jeste, ljudi su bili opušteniji, prije bi kad ne čujete vic 20 dana imali ste da se zabrinete, a sad je to malo ljudi su malo više zauzeti sami sobom, otuđenje je veliko jedno od drugih, tako da ja pamtim vrijeme kad se malo sporije živjelo i lagano, tako da je bilo opuštenije prije. A joj, toga je, baš da se sjećam, ne mogu se sad sjetiti, ali znam da su ljudi živjeli za takve stvari, da bi se dan, dva, tri prije uvijek spremalo koga prevariti i na koji način i bilo je originalnih tih šala, baš ovog momenta se ne mogu sjetiti, ali znam da ljudi su živjeli za takve stvari. Da niko prevario ni jednom šalom, prema tome, mada u nekim zemljama ima, kažu, do podne, u nekim zemljama samo šale, poslije podne nema, rekao danas to nisu prakticirali već, to je to. Da li se ranije više šalilo nego danas? Puno više se šalilo, to je neuporedivo, koliko se prije šalilo. Da mi napamet ništa, nažalost. Nije, hoćete vi biti prvi? Nećete. Sjećate li se možda neke originalne šale? Ne sjećam, ja se ne šalim, ja sam student. Hvala. Da li ste nekada više šalilo nego danas? Pa normalno. A sjećate li se možda neke šale? Ma lažne, što su samo, šta sad da se sjetim ja prije 10-20 godina kako je to izgledalo. Uglavnom danas ne vjerujem da postoje kao prije te šale, to danas je